Danas ću vam govoriti nešto više o vitaminu B12, saznaćete što je zapravo ovaj vitamin u kratkim crtama, saznaćete koji su prvi simptomi nedostatka vitamina B12, reći ću vam koje su preporučene dnevne doze i čak ću vam reći u kojim namirnicama imate vitamin B12 da se ova situacija nikada ne dogodi. Vitamin B12 je esencijalni vitamin B kojeg morate dobiti iz prehrane. Vitamin B12 u osnovi čini temelj crvenih krvnih stanica, bijelih krvnih stanica i mijelina. Mijelin je vanjski pokrov vašeg živčanog sustava. Kada izgubite mijelin, možete dobiti sve vrste električnih problema i bolova sa živcima. Vitamin B12 čini puno stvari za vaše tijelo. Naprimjer, pomaže u stvaranju vaše DNK i crvenih krvnih zrnaca. Budući da vaše tijelo ne stvara vitamin B12, morate ga dobiti iz hrane, životinjskog podrijetla ili samih dodataka prehrani. Ono što ću vam zapravo reći, moji dragi gledatelji, kao i uvijek, sve, praktično sve minerale i vitamine mi ne možemo proizvesti. Oni su ključni za zdrav život i da smo mi zdravi i funkcionalni zapravo do duboke starosti. Mi kada ne imamo kroničan nedostatak i minerale i vitamina, mi ćemo se početi teško razboljevati. Nažalost, danas ja bih rekao preko 90% osoba ima kroničan nedostatak jednog ili više minerala vitamina. Tako vitamina B12. Koji su simptomi nedostatka vitamina B12, to je jako bitno za reći. Jedan od najvećih problema koji ćete vi, moji dragi gledatelji, imati, a da jako veliku šansu dobijete da imate nedostatak vitamina B12, biti će problemi sa vašim želucem i tankim i debelim crijevom. Prevedeno znači, svi koji imate probavne poteškoće, kao što su gastritis, refluks kiseline, Crohnova bolest, sindrom irritabilnog crijeva, napuhanost, nadutost, bilo koja problem sa probavnim sustavom najčešće uništava sami vitamin B12, vi ste u jako velikom riziku. Ako imate manjak vitamina B12, mogli biste postati anemični. Blagi nedostatak ne može uzrokovati simptome, ali ako se ne liječi, to može dovesti do simptoma kao što su slabost, umor ili vrtoglavica. Ostali simptomi nedostatka vitamina B12 su otežano disanje, palpitacija srca, blijeda koža, proljev, bolesni živci, utrnutost, slabost mišića, gubitak vida, depresija i gubitak pamćenja. Vodite računa da su još karakteristični simptomi osteoporoze, povećavanje jetre, glavobolje, halucinacije, tinitus i degeneracija leđene moštine. Sve ovo su mogući simptomi nedostatka vitamina B12, što je nevjerojatno i to ljudima je praktično nemoguće dijagnosticirati, jer nikad ne tražite kod vaših liječnika da vam se naprave sami testovi na nedostatak minerala i vitamina. I puno puta imate sve ove probleme ili većinu tih problema i nikada ih ne bi povezali sa nedostatkom minerala i vitamina. Tako i ovi simptomi koje sam rekao su karakteristični simptomi nedostatka vitamina B12. I da vi to sad slučajno znate da je to upravo taj problem i da ga počnete uzimati kako treba, vi ćete se praktično biti zdrava osoba na super jednostavan i siguran način. Nažalost, veliki broj vas to ne zna, ali ja sam tu da vas educiram pa da vam možemo pomoći. Koje su preporučene dnevne doze? Prosječne preporučene količine, mjerenje u mikrogramima, razlikuju se prema dobi. Odrasli 2,4 mikrograma, a 2,6 mikrograma dnevno ako ste trudni i 2,8 mikrograma dnevno ako dojite. Najbolji izvor ovog vitamina su pivski kvasac, organsko meso, školjke, jaja, haringe, jetra, organsko mlijeko, kelp, kombu, soja, tuna, recimo pastrva, lososu, dakle, najbolji izvori samog vitamina B12. Vi njih uvijek želite uzimati uz namirnice i svaki put kad vam govorim ovakve popise svih tih namirnica, znajte da su te namirnice sa najvećom koncentracijom određenih minerala i vitamina. Tako i ovaj popis namirnica vam je u najvećoj koncentraciji krca sa vitaminom B12. Kada to niste u stanju, uzimate visoko kvalitetne dodatke prehrani vitamina B12. Moji dragi gledatelji, ja vam zadnjih 25 godina radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta. Danas liječim 1000 pacijenata svake godine i vi ukoliko trebate moju pomoć da se na potpuno prirodan i siguran način liječite od vaših bolesti i oboljenja, nazovite Mario Lab centar iz Zagreba u Hrvatskoj. Na brojeve telefona +385 98 9179
200 ili posjetite mariolab.hr, moju internetsku stranicu gdje se možete naručiti. Zato sam pozivam sve vas. Ja mi danas radim sa pacijentima iz preko 200 zemalja svijeta sa svih kontinenta. Od Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Australije, Afrike, Bliskog Istoka ili Europe. Slobodno nazovite moju ordinaciju. I kada ne dođete u moju praksu, radit ćemo specijalne telefonske konzultacije gdje ću vas ja učiti kako se putem nutricionizma i prirodnih lijekova liječe vaše bolesti. Dobijete moj Mariolab program prirodnog liječenja i onda kupujete si šansu na prirodan i siguran način liječite bilo koju vašu bolest. I što ja mislim veliki broj vas je kako želi. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, htio bih vam preporučiti moj sljedeći video zapis, a biti će prvi jasni simptomi nedostatka vitamina B1. Njega možete pogledati u video zapisu pored mene. Ovo što me pratite, Bog vas blagoslovio, kao i uvijek Bog vas blagoslovio vašu obitelj. Mi se vidimo drugi puta. Lijepi pozdrav.